Nastavlja se jedna vrlo uspješna sportska suradnja Zagreba i Pekinga. Nakon iskustava naših mladih tekvando nada iz najmnog ljudje zemlje, ovoga tjedna u našoj zemlji u Zagrebu gostuju kineske nogometašice, točnije pekinške. Podsjećamo, sve to dio protokola i ugovora o suradnji kojeg je Zagrebački športski savez potpisao sa Uredom za sport grada Pekinga, a suradnja traje već gotovo 3 godine i pokazala se uistinu svrsishodnom. Ugovor definira razmjenu sportaša, stručnog sportskog osoblja, trenera kao i ostalih sportskih djelatnika. Ugovor se počeo realizirati 19. siječnja ove godine, kada je u Pekingu boravila selekcija zagrebačkih tekvando sportaša. Na temelju ugovora između ZŠS-a i Ureda za sport grada Pekinga u Zagreb je dakle došla ženska nogometna ekipa, igračice u dobi od 14 do 17 godina. Dopredsjednik ZŠS-a Tomislav Karlo zadovoljno je konstatirao veliku važnost ovakve suradnje. Naravno, ja sam bio u Kini puno puta i Kina je postala svjetska plivačka velesila, a zadnjih godina je i svjetska sportska velesila, tako da to sigurno jedan ogroman potencijal za naše sportaše, za našu sportsku zajednicu. Mali problem je taj barijera jezična koja postoji, ali Kina se otvara iz dana dan sve više i više, tako da engleski jezik postaje i tamo sredstvo komuniciranja, ali sigurno znači da razmjena sportaša, a prije svega i stručnjaka i iskustava je jedan ogroman potencijal koji se nadam se da ćemo iskoristiti. Trenerica ekipe iznimno je sretna dolaskom u Zagreb. Na pitanje što zna o našem nogometu, moramo priznati da smo se jako ugodno iznenadili. Znam za vaš uspjeh 98. Znam naravno za Davora Šukera. Mislim da ste jako dobro igrali na aktualnom europskom prvenstvu, bez obzira što niste išli do kraja. Jednostavno po meni ste dobro izgledali na tom velikom natjecanju. Da se sutra sastane hrvatska nogometna muška reprezentacija, ova koja je bila na euru, i kineska reprezentacija, ko bi pobjedio? Pingji. Izjednačeno. Hvala lijepa. Boravak ekipe iz Pekinga trajaće 15 dana u kojem će periodu se održati nekoliko zajedničkih treninga i utakmica s našim selekcijama u Zagrebu, Osijeku i Rijeci.